Znači, radi se o nestranačkom stručnom tijelu u kojoj smo kupili doista vrhunske stručnjake za različita područja koja su bitna za funkcioniranje, za održivo i dobro funkcioniranje grada Zagreba. Znači, to su ljudi koji imaju i znanje i iskustvo. Sami će se isto tako kratko predstaviti. I evo, doista mi je iznimna čast da smo uspjeli okupiti. Oni, nitko od njih nije član niti jedne od naših stranaka. Znači, ovo je na neki način njihov doprinos s kojim savjetima nama u ovoj kampanji, a nadamo se onda poslije i nakon izbora, kad dođe do promjene vlasti, isto tako i u upravljanju grada. Znači, želimo doista i na taj način aktivirati sve kapacitete, sve znanje, sve iskustvo koje ovaj grad može ponuditi, tako da smo evo zato kupili ovaj savjet za Zagreb. Evo, toliko uvodno, pa sada će se evo kratko predstaviti ovdje prisutni članovi savjeta, njih je ovdje prisutno 10, ukupno ih je 14, pa evo kratko ćemo onda još predstaviti i četvoro koji nažalost nisu mogli biti s nama, i Danijela će se na kraju isto tako završno obratiti.